Pozor, spremi. Požarni objekt pravac na preduzimanje vode iz bazena sa 2 B cijevi do razdanice, sa po 2 C cijevi za prvi i drugi nos. Naprijed! Preduzimanje vode iz potoka sa 2 B cijevi do razdjelnice i sa po 2 C cijevi za prvi i drugi nos. Zaprijed! Thank you.
je zbor. Ovo zbor. A zapovjed. Udejenje zbor. Pozor. Pripremi. Požadnje bijeg prasna, prezimaju vode iz pozornosti. Dvije pecevi do nas, po dvije cecevi za prvi i drugi glas. Napred!
Joška Božina svoje osobno. I zaželjeti vam ugodan boravak u našem društvu. Ovdje večeras među nama mogu pozdraviti gospodina Antu Sanadera, predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice. Gospodina Tihomira Zeca, predsjednika vatrogasne zajednice grada Kaštela. Gospodina Milivoja Taslaka, zapovjednika vatrogasne zajednice grada Kaštela. Ispred grada Kaštela, dogradonačelnik gospodin Zoran Bonacin. Pročelnica za lokalnu samoupravu i javne djelatnosti gospođa Zokić Sandra. Iz Ministarstva regionalnog razvitka gospodin Mili Bratinčević. Predsjednik mjesnog odbora gospodin Rajčić Damir. I na kraju njegova riječ će biti ovdje za ovu večer zadnja, da će nam blagoslov naš don Ivan Delić. On će blagosloviti sve ove večeras što ćemo blagovati. Hvala vam još jednom. Dozvolite najprije da napravimo podjelu 13. gradskog vatrogasnog natjecanja koje je nama izlučno. Pa prvo ćemo s kategorija članice A, molio bi zapovjednika da dođe, za drugo mjesto DVD Kaštel Gomilica. I osvojeno prvo mjesto DVD Mladost, kategorija članice A. Drugo mjesto DVD Kaštela. I prvo mjesto DVD Mladost Kaštel Sučurac. Ajmo Miro. Oni najbrži, kategorija članovi A, izlučno gradskog natjecanja. Tri ekipe. Treće mjesto DVD Kaštel Gomilica. Drugo mjesto DVD Kaštela. I najbolji u Kaštelima danas, ekipa muških A, DVD Mladost. Nagrada na 13. kupu Svetog Florijana. Molim gradskog zapovjednika gospodina Milivoja Taslaka da podijeli nagrade najboljima u kategoriji članice A. Nastupilo je 8 desetina. Osmo mjesto zauzeo je DVD Zoljan. Sedmo mjesto DVD Hrašćina Trgovišće. Šesto mjesto DVD Kaštel Gomilica. Peto mjesto DVD Martinska Ves Lijeva. Četvrto mjesto DVD Trebovec. Sad molim zapovjednike da iziđu. Treće mjesto DVD Mladost Kaštel Sučurac. U kategoriji članica A drugo mjesto zauzela je ekipa DVD-a Virovitica. I najbolje članice danas,
prostovoljnoga spiljsko društvo Hajdoše. Molim predstavnika gradske zajednice gospodina Tihomira Zeca da pristupi i podijeli najboljima u kategoriji članica B. U kategoriji članice B nastupili su dvije natjecateljske desetine, drugo mjesto DVD Vodovod Osijek. I najbolje članice B danas, prostovoljnoga siljsko društvo Hajdoše. Iduće na redu su članovi u kategoriji B. Molim dogradonačelnika gospodina Zorana Bonacina da podijeli najboljima priznanja. Natjecateljskih desetina. Osmo mjesto DVD Vodovod Osijek. Sedmo mjesto DVD Solin. Šesto mjesto DVD Novi Marof. Peto mjesto DVD Kaštela. Četvrto mjesto DVD Našice. Molim zapovjednike. Za treće mjesto DVD Mladost Kaštel Sučurac. Zapovjedniče, čekamo vas. Drugo mjesto, DVD Donja Gračenica. I najbolji članovi B danas, a opet PGD Hajdoše. Gospođo Sandro Zolkić. U kategoriji članova nastupilo je 15 natjecateljskih desetina. 15. mjesto DVD Ivanec, 14. DVD Mraclin, 13. DVD Kaštel Gomilica, 12. profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla, 11. DVD Kaštela, 10. DVD Našice, 9. DVD Solin, 8. DVC Hrušovec Kupljenski, 7. mjesto DVD Vranjic, 6. javna vatrogasna postrojba u Rijeci, 5. PGD Starše, 4. DVD Turnašica, 3. mjesto DVD Oštarije. Molimo zapovjednika da priđe. Drugo mjesto DVD Mladost, članovi A. I najbolji u kategoriji članova A danas, a ujedno i apsolutni pobjednik 13. kupa Svetog Florijana sa najboljim rezultatom 37,42, DVD Virovitica. DVD u Virovitici, osim zlatnog statue Svetog Florijana, pripada i veliki prijelazni pehar, ali naši dragi pobratimi DVD Našice zaboravili su ponijeti taj pehar ovdje, a s obzirom da su susjedi, onda će im biti naknadno uručen. Evo, ja vas sve pozdravljam, znam da me ne slušate, ne bi ja vas slušao da smo u obrnutoj situaciji.
Ja čestitam domaćinima i svima vama koji ste uzeli sudjelovanje u ovom natjecanju. Čestitam pobjednicima i evo, proglašavam zatvoren ovaj Svetog Florijana. Živjeli i sretan povratak doma. Uštenju vam zadnja na sprovodu. Pa evo, da vas doista, dragi Bog, sve čuva na vašim zadacima koji nisu baš jednostavni, koji su zahtjevni, često puta rizični, da Gospodin bude s vama i da vas očuva od svih opasnosti, pomolit ćemo se. Možete ostati sjedeći. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodin s vama. Svi zajedno izmolimo Oče naš. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji, daj nam danas i opusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin je s Tobom. Blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Svim pokojnim vatrogascima pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. Pomolimo se. Blagoslovljen si, Gospodine Bože, Bože milosrđa. U svome Sinu dao si nam divan primjer ljubavi, po njem nam toplo preporučio uzajamnu ljubav. Ove Tvoje sluge velikodušno se stavljaju u službu braće. Blagoslovi ih da u gorućim potrebama svom dušom i svom snagom Tebi svojim bližnjima vjerno pružaju pomoć. Po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Malo ćemo vas poškropiti vodom da budete bolji i da sve večeras prođe kako Bog zapovida. Pa ćemo onda izmoliti jednu 20 očenaša još nakon toga. Ne morate sad više voditi. Evo neka vam je ugodna, malo se zezamo, evo neka vam je ugodna ova lijepa večer i neka prođe sve u miru, zadovoljstvu i radosti, to je najbitnije. Živjeli! Moraš da razmotiš. Dođe ovdje primiti jednu statuu u znak spomena na ovaj njihov prvi susret sa nama. U čast da znate da sam to. Hvala od srca na dolasku. Dođe na nobe. Thank you.
smeta za pesane. Kad ti vrati smeta, pusti, pusti vodu. Mi s tobom prosimo teata za šetanje. Visoka ti peta za plesanje. Hanina ti smeta, pusti, pusti modu. A jen, a dva, a jen, dva, tri. Na bilet, sekundice. Jer na te kakvi sekundice. Na bilet, dođe sve. Pjevaći na ime. Sve sve sekundice. I u kaštela, tamo te čekam ja.